a djeca ne znaju rukovati oružjem, s čim sam ja presetan, evo javno to da kažem, ja sam apsolutno oduševljen što djeca ne znaju rukovati oružjem, nemojte da izađe neko i govori, ajmo djeca, oružje, vojni rok, hoću da vidim nastavnike koji će reći, ne, ne u moje ime, ne u moje školi, ne sa mojom djecom. Ajde sad ti meni daj pregled, vijesti. Od sad se vraćamo ljudi na kanton Sarajevo. Okay. Nekima možda se kliksa će to biti ovaj, zabavno. Ta je pojenta ove komisije. Šta sam rekao? Ovaj, pa da te ušutkaju. Da je smire. Bila late, tako. To je bilo tako je. sad tipu latentnih prijetnji tako. prema tebi i meni. Tako Ali lijepo da, da, da nam je kanton posvetio meni tebi jedan dan. To je baš tako. bilo lijepo. Tako. Tokom rasprave o standardima i normativima, recimo ta greška u kojoj se frižider u kabinetu biologije svrstava u audiovizualne uređaje. Dobar večer i dobrodošli u posebno izdanje Besjede. Večeras imamo gosta iznenađenja za vas. Kao što vidite, samo jedan je voditelj a drugi su, voditelj se nalazi sa druge strane. Um, da, danas imamo imaginarni goste. Uh, upravo zbog vanredne, mislim, vanredna je situacija. Gdje okazat... ja osnovu čega vanredna situacija. Evo, Postala je evo, tek vanredna. Evo mi proglašavamo vanrednu a, situaciju a. u obrazovanju. Dobro. Um, e, mislim da je fair i korektno da umjesto termina sa, sa, sa gostima pondimo ljudima Um, ne, neš kako se osjećam, osjećam se kao mirovne snage Aha. između ministarstva, sindikata, roditelja i tako dalje. Ali u stvari mislim da je namjera da objasnimo ljudima šta je sve pogrešno u čitavom procesu. Da, i zašto je zapravo ovo kulminacija niza pogrešnih koraka koji... I ovo može postati neki format u kojem ćemo sremena na vrijeme praviti presik toga šta se... Nije da smo, da prvi put nije. <laughs> nije. imamo besjede u kojima samo mo... Inači ti se i ja razgovaram. Bez vremenske besjede, ali evo, ja mislim da je važno... Misliš uvijen... bez vremenskog ograničenja? Sad krećemo i, <laughs> I ovaj... <laughs> o besjedama budućnosti, ovaj pismenosti, pismenostima za budućnost. Zašto? Ja ne znam zašto jedna od vrijednosti ovoga Sefer ručenja nije pismenost o podcastima. Pismeno, bravo. Pismeno sto kao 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 tako primjer izvrsnosti u pedagoške normative, tako, i, tako standarde. i standarde. Jer kad može ono smeće od dokumenta biti dio ozbiljnog dokumenta kao što su standardi i normativi nekog tako. kantona, mislim da može sve nakon što je Safer ušao standarde i normative. Doslovno Aj, svaki dokument pa i toalet papir može biti sastavni dio, a mislim da čak i jeste. Sastavni je, dio. Je, <laughs> toalet papir i besedeto, nekada Apsolutno. Ali, dajmo ako... prednost toalet papiru epizode po, po polgodištu najmanje djeca moraju ovaj pogledat tako pa, je. Po, po, svom izboru šta. Možemo napraviti neko takmičenje. tako da je, da nam pišu u sastavi sve. naši najdraži voditelji. Od voditelja do čovjeka. Ili god u našoj divnoj državi kako su se osjećali oni koji su rasli da postanu voditelji podcasta. Koji je sve bio gost podcasta. A nije smiješno, ni malo. Nije. Uh, i ja bih volio da krenem od nekog od ka, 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 ka ne okay. uh, evo dvije sedmice se nismo vidjeli uh, dvije sedmice su bile jako burne u bosni i hercegovini yes. uh, iako će dominantan dio razgovora biti oko kantona sarajevo ovaj put i, i štrajka uh, sindikata i, i svega što se u međuvremenu dešava ja bih volio da krenem od ovoga što, što uznemirava ljude i zašto ja to mislim da da ima veze i te kako sa, sa obrazovanjem a čitav ovaj period ok posle ratni je obilježen nekom ratno huškačkom retorikom imate čitave generacije evo ja sam primjer generacije koja je odrasla u takvim narativima ali ima perioda kad o, dođe preko glave kad to dodatno traumatizira mnoge ljude a zašto mislim da to ima veze sa djecom? Dakle, ako traumatizirate one ljude koji imaju neka primarna iskustva rata i tako dalje, vi automatski traumatizirate i djecu. Ja ne pa. vidim kako jedan uh, nastavnik ne... ne, ne Um, može da uđe u učionicu da nije opterećen svim ovim što se dešava i ne samo, ne samo nastavnici nego i djeca koja su izložena takvim zjajarima pokušat ćemo da, da kako bi se u školi razgovaralo o tome i zašto se ignoriše razgovarati o svemu ali daj da, da ne bi ljudi pogađali na šta konkretno misliš možeš li pobrojati nekoliko tih događaja ovih za zadnje neko vrijeme koje zapravo da su, dodatno traumatiziraju ovaj, mislim da su, da, da, da su svi svjesni a, toga je ono što, što ja lično smatram da, da nije doprinos a, miru, a ni sa jedne od ovih etničkih strana je bilo kakav riječnik koji podsjeća a, poziva, inspiriše. Ja ne znam ako vi upotrebljavate taj narativ, a on ne može ostati izolovan. Dakle, on se upotrebljava u određenom kontekstu da biste vi nešto producirali. Jel to svijest a, društva, jel to politička podjela, jel to podjela na, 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 na onim najogavnijim a, nivojima. Čuli smo izjave poput kako jedni s drugima ne možemo da živimo. Tako je. A mene živo interesuje kako to sad objasniti djeci, kako djete to objasniti bilo kojem kraju Bosne i Hercegovine da evo mi ne možemo da živimo jedni sa drugima. Šta I ako ćemo? Živimo jedni, i ako živimo jedni sa drugima. A šta ćemo sa onim sredinama koje su, su više etničke? A u kojim u školama razredima kojima se nalaze djeca različitih etničkih pripadnosti, kako jedan nastavnik sada da, da vodi razgovor u čionci. Da li to znači da, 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 da ćemo sutra imati ovaj, potpuno odvojene škole? Da li to znači da... Samo me sam živo interesuje kako to sad se manifestuje. Ako je to a, ozbiljan politički stav, kako to se prenosi a, u škole? Svaki Ozbiljan politički stav podrazumijeva da je škola produžena ruka vladajuće političke I ideologije. I to, to je svugdje. Dakle škola se ne uzima kao javna ustanova, javna institucija koja je cilj ima kvalitetno obrazovati djecu, ne uzima i kao instituciju u kojoj se razgovara u skladu sa uzrastom o onome što jeste stvarno svakodnevnica, u kojoj se pozivajući se jel, na naučna dostignuća, argumente ili bilo što drugo raspravlja o tome što jeste stvarnost, nego zapravo škola se i zamišlja kao mjesto u kojem će jel, ta trenutna vladajuća politika da kroz različite dokumente ili pravne propise ili kroz druge aktivnosti koje su vezane za školu zapravo dodatno podgrijava i osigurava da će i u budućnosti razgovori koji se vode danas, razgovori razgovori pod navodnicima svađe koji su se vodile prije pet godina, koji su se vodile prije deset ili petnaest godina, zapravo ostati tu, a sve ono što bi činilo kvalitetan život zapravo će biti zaustavljeno, pomaknuto u stranu ili usput, budi rečeno, govorite samo kada se govori jel, o životu neke etnije na nekom određenom prostoru. Je, i to neminovno vodi ka, ka, ka ovo svojevrsno nasilje verbalno tako koje je. se sad manifestuje, da li retraumatizacija određenog dijela stanovništva, stanovništva generalno, traumatizacija djece i tako dalje. A u isto vrijeme imamo ciničan, a licemjeran odnos kao mi želimo zaštiti djecu od nasilja, puno se priča od o, tog ribnikara, o, koja je uloga školu stvarno malo se priča, lažem, priča se samo na, na nekom vrlo površnom okay. a, nivou, taj, kako to ne treba, a, kako to nije lijepo. I na nivou kako ćemo mi učiniti i do, napraviti dokumente koji će skinuti odgovorno sa nas I to ako se ako se opet I desi. dakle nikakvih ozbiljnih intervencija u školama ne samo u Bosni i Hercegovini Srbiji ovaj nije bilo to su sve estetske uh, intervencije koje opet ne doprinose do, do, do dobrobiti djeteta ali ja se bojim da u kulturi nasilja uh, čitavoj društvenoj strukturi teško izdvojiti školu kao mjesto koje može biti o, zelena oaza u kojem se to nešto kao neće dešavati hoće Djeca uče, djeca vide, djeca internalizuju ako je naš a, način kao odraslih ljudi da reagujemo na različite fenomene nasilno, agresivno, verbalno i tako dalje, nemojte da onda a, krivimo djecu kad isti taj pattern preuzmu u svom nekom ponašanju unutar škole i tako dalje. I ono što me jako boli od ribnikara pa do danas i situacije u Bosni i Hercegovini jeste da ni u jednom trenutku se dijete nije koliko god se mi zaklinjimo da nam je to nešto sveto, da mi postojimo zbog djeteta, a šta više optužili smo u svakom tom partikularnom slučaju dijete kao glavnog krivca, amnestirajući sebe i druge koji rade u obrazovanju od bilo kakve odgovornosti unutar tog, tog procesa. To je, to je neprihvatljivo. Ne, ne Jednostavno neprihvatljivo a čitav sistem, meni je jasno evo, da, da ne samo Bosni i nego svugdje na planeti postoji isključivo zbog perpetuiranja različitih ideologija, indoktrinacija i tako dalje. neki su drugi sistemi podmakli, rekli, ok, evo, radimo tu, razvijamo patriotizam, ljubav prema državi, bla, bla, šta god, ali u isto vrijeme grade, grade, ljude koji su sposobni za bilo šta. Dakle, ne samo da je, sa, ne, ne samo da je, da je ozbiljan grijeh osakatiti dijete za, za znanje za kompetenciju nego ja evo da, da postoji neki ozbiljan advokatski tim koji bi mogao da, da, da dokazuje da je ovo narušavanje prava djeteta na na, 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 na na dobro obrazovanje na razvoj maksimuma svojih kompetencija a podsjetit ću pošto se u narativu ovo počelo ovaj izvlačiti kao neki važan dokument to je konvencija o dječjim pravima iz 1989. godine u njemu vrlo jasno stoji nekoliko stvari. A sve čak postoje smjernice za, za kako mi definišemo za um, interes djeteta a sve što radimo... Te smjernice su doresarali u ovu BiH. Tako je, okay. Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice. A, pokušat ću pronaći, a vi ćete mm -hmm. ovaj, vidjeti šta se tačno kaže samo u predgovoru. U skladu sa članom 3 konvencija, ću i član tri konvencije o pravima djeteta, prepoznato je vodeće načelo vodeće na najbolji interes djeteta kao obavezujući profesionalni standard za sve aktivnosti nezavisno od toga da li ih preduzimaju javne ili privatne ustanove socijalne zaštite sudovi državna uprava zakonodavna tijela ili organizacije civilnog društva načelo najbolji interes djeteta nije ograničeno i ovo je vrlo važno zato što, što špekuliramo zato što si dajemo pravo da interpretiramo ovo okay. samo na aktivnosti direktno usmjerene na djecu kao što je obrazovanje sudski sporovi roditeljskom staranju i tako dalje nego je relevantno za sve djelatnosti koje mogu direktno ili indirektno utjecati na dijete raspodjela budžeta politika zapošljavanja Okay. A to znači da svaki akter državni ili privatni ima obavezu, obavezu da izvrši procjenu uticaja na dijete i da razmotri posljedice svake mjere te da posebno adekvatno prati primjenu odabranih mjera. A sad ću podsjetiti ljude na, na, na član tri um, konvencije. konvencije o pravima djeteta koji kaže u svim akcijama, stavka jedan, u svim akcijama koje u svezi s djecom poduzimaju javne ili privatne ustanove, socijalne skrbi, sudovi, državna uprava ili zakonodavna tijela, mora se prvenstveno voditi računa o interesima djeteta. Preskočit ću stav 2, idem na stav 3 odma. Države stranke, potpisnice konvencije, a, o dječjim pravima, osigurat će da službe i ustanove odgovorne za skrb ili zaštitu djece budu pod stručnim nadzorom i da svoje djelovanje usklade sa standardima nadležnih vlasti, osobito glede pitanja sigurnosti, zdravlja te broja i stručnosti osoblja. E sada, ako se mi pozivamo toliko na ovu konvenciju, a, iole amater da uzme da tuži ovu državu, pa partikularno i kantone i sve, mi bismo pali na svakom gotovo članu Osim preambule ovoga koja Dakle, hoću da podsjetim ljude koji ovo gledaju Bosna i Hercegovina Je potpisnica ovoga U preambuli uh, Ustava stoji da je konvencija nešto što je uh, Formalno pravno iznad svih drugih okay. uh, Sve druge drugih. konvencije udebrat. Tako je, yeah. drugi dokumenta. Tako da, sljedeći put kad neko uzme u usta član Bilo koji član konvencije U pravima djeta, ja vas molim i podsjećam vas da Svi bismo pali Na svakom ovom članu unutar konvencije. Ako ćemo se igrati, ovo je sad, mene ne interesuju životi djece formalno pravno, mene interesuju životi djece onakvi kakvi jesu u realnosti. U realnosti ono što se dešava, sve se dešava preko njihovih leđa. Ovdje nema interesa djeta. Kasnije bih volio kad budemo razgovarali o štrajku prosvjetara u kantonu Sarajevo, komunikaciji između uh, obrazovnih autoriteta i tako dalje, na koji način, pošto se pozivaju, i jedni i drugi krk, krše nevjerovatan broj članova ove konvencije. Da se vratim na ove vijesti, pa da završim sa, sa ovom pregled vijesti u obrazovanju. A, onda smo imali izjave, dakle, pored ovoga ne možemo živimo zajedno, tako dalje, tako dalje. A, molim vas, evo, preklinjem svakog ko uzima takav rječnik u usta da razmišlja koje posljedice to ima po djecu i koje to još eventualno može u budućnosti posljedice imati krajnje sam dobro namjeran i, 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 gotovo očajan. Druga stvar, a, traje već a, neko vrijeme to pozivanje na, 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 na vojni rok, Uh, taj neki patetični primitivni narativ koji kaže da čak i jedan od državnih ministara je to da uh, djeca ne znaju rukovati oružjem s čim sam ja presetan, evo javno to da kažem ja sam apsolutno oduševljen što djeca ne znaju rukovati oružjem i volio bi da su Gotovo, da, da, da ih pokušamo skloniti od bilo koje vrsta simbola, materijala koji pozivaju na nasilje i ubijanje, nema ni jedan drugi način kako to opravdati. Dakle, ja krećem iz humanističke, mirovne perspektive, ovo su neke... Um, a, sekuritističke ili neke druge perspektive koje ono, po načelu a, da, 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 da što smo vojno moćni, i to smo nešto kao, kao društvo važni. Ja vas upozoravam ljudi da a, ova, ova kultura nasilja nema, a, nema svoje anđele koji bi a, s vremena na vrijeme pozivali ili mijenjali ovaj rječnik u nešto drugo. Zašto sam apsolutno sretan što djeca ne znaju da rukuju oružje? nema potrebe imali ste historijsku priliku koju su svi pod milim bogom znali rukovati oružjem rezultiralo je takvim jednim strahobalnim nasiljem na, u, na, na ovim prostorima da, da a, ja više nikad u životu ne želim da vidim jedan, jedan takav simbol a pogotovo djecu da obučavam za zašta da sutra idu ginuti da svejedno iz koje vidite te perspektive argumentirate ili odbrana, ili napad šta god to su sve iluzorne davno isprane ovaj, izjave koje smo prozreli i 90-ih, a i mnogo, mnogo ranije. Dakle, to je uvijek priprema za neku vrstu rata. Ja ne želim više da vidim ni majke, ni društva koji gube svoju djecu. Hoću da ih vidim u... u, u... I ono što je najvažnije, u -hmm. u ovoj priči, ono što se historija pokazala i nemamo nikakve tu ono dileme oko toga, svi ti koji pozivaju na rat, svi ti koji oblikuju moguće buduće sukobe zapravo neće direktno biti ugroženi. Dakle, oni će stanovništvo gurati da se zarad nekakvih Tako teritorija, je. nacija, velikih priča, mitova, sjećamo se kosovskog mita i, i oživljavanja i ugroženosti žrtava koji su podnijeli prije 180 miliona godina. Dakle, pokreću ono što obične ljude liši života, taj trajni invaliditet raseljeno lice, odlazi u neko drugo, mijenja potpuno sudbinu ustaljenu života i dodatno osiromašuje društvo koje sad, jel, razoreno ratom mora da uspostavlja sebe, da uspostavlja svoju ličnost, da uspostavlja ove materijalne, društvene, bitne institucije koje će olakšavati život. Mi se još uvijek, evo, nažalost, 2024. godina, 95. godine, je mir došao na ovaj prostor, još uvijek se nismo oslobodili takvog terora koji je postojao. I ne samo da se nismo oslobodili, nego ovo o čemu ti govoriš, i dalje traumatiziramo, čak i nove generacije koje je u svom sjećanju nemaju primarno uruče, iskustvo, tako da, da, da. je, nego sekundarno i onda mi unosimo na različite načine u njihove živote bez da zapravo, ako već trebamo, otpakujemo priču i otvoreno govorimo o onome ne, strane u sukobu, nego generalno sam pitam šta rad donosi, ko ima najveće posljedice zbog bilo kakvog ratnog sukoba, šta jeste moguće rješenje, odnosno šta je rezultat svakog rata, nesumljivo rezultat svakog rata, i vrlo jasno govorimo i o onima koji sjajno profitiraju na smrti nekoga drugog, na stradanju nekoga drugog i onoga gdje se oni pojavljuju u postratnim društvima kao jel, nositelji emancipacije, demokratskog društva, političkih ideja, oni, bilo čega drugog. Tako, sveti, tako, je, koji su otjerali u smrt ogroman broj ljudi ili u stradalništvo ogroman broj ljudi. Dakle, o tome se nužno mora govoriti. Kada se govori o mirovnoj pedagogiji, zapravo sjajni primjeri posljedica rata ili posljedica ratnog sukoba, postanovništvo, su užasni. I da se jasno vidi da ti koji su, jel, vodili... A dobra, odili... biti namjera. Ja želim nastavnici kad uđu, ovo neće biti ni prva, ni zadnja tema. Ratovi se dešavaju, evo sad, gotovo svakodnevno. I sjećam se razgovora na našoj konferenciji u kojoj je Dejan Ilić pozvao uh, kritički propitao šta ćemo mi djeci reći. U tom trenutku je počeo ovaj palestinsko-izraelski sukob. Baš na dan kad smo mi otvarali mirovnu konferenciju u obrazovanju, a, I dobro, i proganja me i dalje to pitanje. Šta ćete vi sutra reći djeci u Šta mi znamo o tome? Šta mi vjerujemo unutar toga? I ono što, dakle, mi možemo imati savršen okvir za, za sadržajni okvir, kako, šta razgovaramo, o čemu ne. razgovaramo sa, sa djecom. Meni je interes i stvarna namjera koja stoji iza toga. Dakle, ako je ta namjera dodatno bildanje, a, neprijateljstva, mržnje, huškanja okay. i tako dalje, nemojte, molim vas, ili ako je to oficialna politika hoću i to da znam. Ili divo, dakle nužno se mora, malo prije si spominjao kada se sebe definirao iz kog govoriš, dakle nužno mora biti koncept humanističke perspektive. Dakle čovjek dakle, čovjek ne može gledati ubijanje civila u Gazi od strane jake, vojne sile i uopće mm -hmm. ono ignorirati stvar ili tražiti bilo kakve uzroke zašto je došlo do toga. Dakle, onoga trenutka kada su počeli ubijati tjecu, ljude generalno, izbacivati iz teritorija, uništavati bilo kakav trag postojanja iz humanističke perspektive, bez obzira o sličnosti i razlikama u, u identitetima svakoga od nas, od tim zapravo se govori o tome da je to nedopustivo, nemoguće, neobjašnjivo, ne, ne može se opravdati ničim, nikakvim stvarima i može koristiti kao primjer buduće da se takve stvari ne smiju događati. Ali ono što jedno je namjera s kojom nastavnik ulazi, a drugo je da svaki nastavnik sam sa sobom raščisti jednu, jednu, jednu vrlo važnu stvar. Mi moramo biti očišćeni od kulture nasilja u kojoj, kojoj živimo. To nije lako. Ona je prisutna od, od dana kad smo se rodili, od običaja pa, pa, pa nadalje ona je tu prisutna ali ako stvarno imamo iskrenu namjeru da vratimo snažnu radikalnu humanističku mirovnu perspektivu u obrazovanje moramo svijestiti sve ono što nas oblikuje kao osobe koje, koje jesmo ispred te djece u tom trenutku mi živimo u dubokoj mačoističkoj kulturi. To vidite, dominantno po, po, po vijestima koje opterećuju i djeco. Pa djeca su nam počela pričati umjesto svojih tineđerskih ili dječjih boljki i problema o, o ratovima, o ubijanju, o, o ko koga i tako dalje. Pa to je pretužno. Imate djecu koja su opterećena tim, a ne normalnim životnim stvarima koje su njima najveće u tom trenutku, a nama izgledaju glupo ili šta već, ali želim glupe, glupe dane da provode djeca u svom, u svom nekom miru. U šovinističkoj, mahom muškoj kulturi, koja koristi ne samo riječnik, pa evo, ako me plašite, neko ko posmatra ovo sa, sa, sa strane, znači da ste spremni upotrijebiti određenu silu ili ići dalje. Dakle, ne mogu a, ono što, što je prisutno u je ono svakodnevnom nekom razgovoru, kao ma pusti, to je samo za dnevne političke igre. Nije, nije. To svaki dan dodatno razdvaja, dodatno etablira, huškački ratno, huškački narativ. Dakle, ništa od tog nije benigno. E ono što ja vidim kao, kao, ozbiljno rješenje je masovni feministički humanistički odgovor na ovaj šovinizam i mačoizam toksični. Kakav, Jer kakav... je ova čitavo pozivanje na obnavljanje služenja vojnog roka i u Hrvatskoj, i u Srbiji, i u Bosni i Hercegovini, je zapravo opet maskunali, maskunilizacija li, a, samog društva kao takvog, stavljanje da je to primarni cilj, da je to zapravo a, najvažniji segment nekog društva, budućeg društva u kojem ćemo mi uzgajati ratnike koji će jel, da nas tako, brane, tako, tako. ono da sačuvaju ovo što I mi kao i gradimo. I onda ide glupih argumenta kao današnji mladi, uh, ne znaju zategnuti krevet, ne odgojene su. Da, mi kad smo išli, li, mi smo da, se super odgoj odgoje bio, samo se govorio, u jesmo, to je, u stvari vojska me upoznala Ta, sa drogama i alkohologa. Da, tako je ono, doslovno je onaj nivo. Ali to je tako, tako glup argument koji ponižava samog govornika ako ima djecu. Dakle, ti tim što izgovaraš, potpuno alijeniraš svoju odgovornost od odgoja vlastitog djeteta. Dakle, mom djetetu ne treba vojska. Ja ću da se potrudim da a, razumije koncept discipline, da bude dobar, da bude hrabar, da brani on nejake. da daje glas onima koji ga nemaju. I da zdanijem. da idealiziramo da je Absolutno. zategnuti krevet sa čaršafima, ne. ono, koji su sve ostale, to i da ti postoji nekakav kreten vojnik koji dođe pa ti to izvrne, pa ti kaže ponovo a ti mu zahvalan lašti iz čizme ili ne znam, uživaš u tome ne. što te isponižavao, Sadističi. jer te, jer te naučio koliko je važno ne. da si ti odgovoran ne. Ne. prema... Ajmo samo prema... ljudi početi da osvješćivati to što, što govorimo. To su krajnji glupi infantilni, infantilni argumenti. Osim, opet ponavljam, ako to ne želi društvo, ako to želi društvo, nek ja kaže kažem, prođe kroz je. sve zakone, pravilnike, nek uđe u sadržaj, nek djeca rukuju Tako bombama u razrednoj nastavi. Samo izgovarajte naglas te stvari, zamišljajte svaki put kad pozivate na rad vlastito dijete i svaki put kad pozivate na neku tu vrstu uh, učenja o nečem, pritom djeca su nam glupa, a vi hoćete sad kao nešto ovaj, vojnu obuku. Prvo nam treba dobra škola, a onda možemo pričati o svemu, U o stvarno ovom ne želim nikad da pričam. Izgovarajte to na glas, zamišljajte Da Ja samo molim da ovo objasniš koncept, djeca su glupa, e, da ne bude. Da, da, ne bude, da, ok. A, ovo je potpuno nezgrapna, a, nezgrapna izjema. Uh -huh prema evo i podacima koje, koje, imamo kroz, kroz Pizu, Teams i tako dalje. A, dominantan broj naše djece je funkcionalno. Tako, svako to je ono što je. se na vani vidi. Ljudi, ima tu slojeva iza koje ne može ni jedno komparativno istraživanje tako, dokazati, to dolazi odavde iz stomaka. To dolazi iz vaše observacije društva. To je kad prođete bilo kojim, um, kad razgovarate sa, sa, sa romskom djecom, kad razgovarate sa romskim grupama, vidite prvo neobuhvaćeni broj djece, onda funkcionalnu, potpunu nepismenost nakon završene škole. Kad uh, bismo iskreno govorili o svojenoj djeci koja dolaze iz periferije, na kojim nivoima pismenosti su oni? Evo, samo na dva jezika. Znači, koristit ćemo PIS u 2018 i reći ćemo dakle, da jel Bosna i Hercegovina u prosjeku u tri razreda zaostaje za prosjekom OECD zemalja, dakle svojih vršnjaka. To znači da dijete, ako je prvi razred srednje kada, se, kada, je rađeno istraživanje, je na nivou se, učenika sedmog razreda. Ali ono što zna, je tragičnije... Koliko da da Koliko je što je tragičnije da postoje dijelovi u Bosni i Hercegovini u kojima su učenici u prosjeku pokazali razred i po manje u odnosu na prosjek BIH to znači četiri. da imamo 15-godišnjake, da smo ih imali 2018. koji su bili prvi razred srednje, ali su zapravo bili na nivou petog razreda na polugodištu. I kada govorimo o konvenciji o pravima djeteta... To je krši svakog člana. Dakle, ja se ne sjećam da su nadležne obrazovne vlasti ili bilo ko, ko je ta, na bilo koji način učestvovao u tome, pozivao, ljude koji vode sve brojnja, imaju imaju milijone na odgovornost, na alarmantno... Stručnost osoblja tako koje je. radi sa, tako je. sa djecom. Tako stručnost je. osoblja koje radi sa djecom. Dakle, niko nije pozivao se na konvenciju o pravima djeteta. Dakle, mi smo kao društvo uh, tadašnjem jedinom istraživanju, jedini 15 koji su učestvovali u istraživanjima, zapravo pokazali koliko smo zaprljali, promašili, oštetili, osakatili zauvijek nenadoknadivo koncept društva, da se ne lažemo, Ako pratimo rezultate PISA 2022 na kojoj Bosna i Hercegovina nije učestvovala i uporedimo se sa rezultatima Zemalja koje su 2018. godine bile blizu postignuća učenika iz Bosne i Hercegovine, to su Crna Gora sjeverna makedonija albanija ove godine učestvovalo i kosovo vidimo da je drastičan pad postignuća dakle za po tridesettak poena što je u istraživanjima PISA istraživanjima ogroman broj dakle su niži rezultati nego, nego su bili 2018. kada su bili katastrofalni onda možete zamisliti zaboraviti da je u tom periodu bila pa i korona jer je generalno piza dvije postignuća su niža u svim državama, skoro svim državama koje su učestvovali. I ono što je, je bilo zanimljivo, ako sam dobro razumio, jeste da ono što je bilo u socioekonomskoj pozadini djece da je uticalo na, na rezultat, u našem regionu se pokazalo dakle. da i bogata i siromašna dakle. djeca su jednako Jer mi, podsjetit podsjet ćemo još jednom kad se govorimo o tom famoznom kantonu Sarajevo kao takvom. tisuće 2018. godine je rekla da učenice koji su učestvovali u istraživanju, njih 43% u okvirima... OECD i EU zemalja, najuspješnijih zemalja, imaju idealne uvjete za obrazovanje. Razlika je u tome što većina djece koji imaju takve uvjete za obrazovanje postižu mnogo bolje rezultate. Ovdje, se, ovdje to nije slučaj. Znači, dakle, nije više sad samo pitanje društva ili mjesta u kojem neko živi, nego zapravo pokazuje da obrazovni sistem ni na koji način, ne da nije pomogao, nego je spriječio razvoj pojedinih učenika. Desilo, tako, tako je, što bi se desilo u smislu da imaju. Dakle, u, ovom, u ovakvom um, zaglušenom nivou razgovora koji vladaju u javnom prostoru, u ma kasnije ćemo se baviti detaljnije, slušam jučer tu pres konferenciju vlade kantona Sarajevo koja je jel, za tema, temu imala generalno štrajk i koliko su povećali plaće svim državnim službenicima, svima onima koji su na budžetu. Dakle, uh, je m, izostanak ozbiljnih pitanja novinara, medija, koji su mogli tada ministricama, ministrima, premijeru, bilo kome, postaviti vrlo konkretna pitanja koja zapravo govore o tome šta je njihova namjera, šta je njihov rezultat, šta je njihovo razumijevanje resora kojima se bave i generalno šta je razumijevanje društva ako oni prema takvom društvu usmjeravaju svoje politike. Kako oni uopće vide društvo kao tako? Jer iz onoga načina koji se obraćaju, govore, na šta um, stavljaju akcenat, to je potpuno ispod nivoa bilo kakvog ozbiljnog tako, političara. Tako je. A da ne govorimo o, o vrlo nasilnom nastupu, vrlo autoritativnom, autokratskom u svakom smislu. To je, to je, možda... je teku vreda za, je, za hoće, evo, da, da, evo da podvučemo ho... crtu. Dakle, a nemojte da se igramo štetu činimo svaki, svaki dan sa perpetuiranjem kulture nasilja u školama tu nema sistema nema famoznog ministarstva nema nepoznatih imaginarnih neprijatelja imamo mi koji jesmo sistem a roditelji b nastavnici koji to oživotvoruju unutar škole sa djecom dakle način na koji razgovaramo sa djecom kako im objašnjavamo realnost oko sebe kako ih prevodimo i pokazujemo da postoji bolja ljudska strana, bolje ljudske priče, teške posljedice ovakvih glupih odluka u toliko smo na, na, na strani mira. I nastavnik po definiciji jeste taj. I trebao bi da bude taj. Tako ne je. u službi nasilja, nego u službi mira. Tako. I samo da osvijestimo to sebi. Iskrene namjere, dobro se promisliti i očistiti od, od, od kulture kojoj, kojoj, kojoj pripadamo i biti glasni. Nemojte da izađe neko i govori, ajmo djeca, oruže, vojni rok. Hoću da vidim nastavnike koji će reći, ne, ne u moje ime, ne u moje školi, ne sa mojom djecom to je jako važno ljudi taj koncept hrabrosti koji ćete pokazati i djeci da imate hrabrost da za ovakve epohalne stvari kažete ne tako je i dosta ili i opet se vraćam ali mislim da je važno da ne bismo poslije izgubili nit u, u konceptu koji se vrlo često u bosni i hercegovini koristi je, koncept kultura sjećanja je zapravo vrlo često izgovor kao kultura izgradnje potencijalnog nasilja sa njegovanjem kulta žrtve unutar Tanka rata 92-95 i ono u biti, iako vrlo jasno u, u, literaturi se objašnjava šta jeste kultura sjećanja, iako imaju sjajan muzej koji daje primjer kako se zapravo iz rata kultura sjećanja može iskoristiti za edukacije, za razumijevanje stvari muzej ratnog jetinstva, dakle koji ima čitav niz sjajnih edukacijskih muzejskih programa, umjesto da se pozovu na to, ne. Ovdje zapravo kultura sjećanja podrazumijeva ono nabrajanje bitaka koje su vođene, isticanje tako je. različitih heroja koji su rađeni tako i sa potpunim historije. ono stvarima Sad Upalo, da podrije, ekipu nastavnika iz Kragujevca koji nas inače gledaju, ovaj mm -hmm. koji su bili u Sarajevu, bili oh, su kod nas i u zvornici pričali smo upravo o tome šta je uloga nastavnika u izgradnji mira, a Kragujevac i Sarajevo imaju jednu ovaj evo mm -hmm a, simboličnu historiju koja ih je oblikovala u, u gradove koji bi trebali biti pioniri mira. I, I, ja, to, ja to želim i bili su posjeti djeca u ovaj muzeju ratnog, ratnog djetinstva i bila je velika vijest oko toga. A ja sve što sanjam jeste da to jednog dana ne bude. Tako, Hoćemo li dalje namire? Hoće... Sad idemo na ovaj tvoj dio koji te boli i koji ti diže pritisak re ovaj re... Ma... danima. Fajde, ne znam kako bih rekao, re boli, ali jeste zanimljiv mi je, više mi je ono društveno zanimljiv okay. nego što me boli. Ajde sad ti meni daj pregled, vijesti. O, sad se vraćamo ljudi na kanton Sarajevo. Okay. Nekim možda se kliksa će to biti ovaj zabavno. A ono što je moj cilj sad u, u, da, da, kad ti budem postavljao pitanje. <mim> jeste da... A, ako nisu oni ajde da vratimo mi mm -hmm. dijete u centar Mače. šta ovo sad sve znači za jedno dijete u kantonu sarajevo koje je, je, je evo šikanirano a, pucano sa svih strana tako. ovim mačizmom sujetom i tako dalje i koliko to šteti djetetu evo jedan pregled. Da. da se mi vratimo jevo, na na, na koncert da objasnimo otkud kud uopće štrajkamo da, da, da. Ono me štrajk što... za početnike. Jeste, štrajk za početnike. Dakle, sindikat, jel, članovi sindikata, nastavnika i nastavnica osnovnih škola u kantonu Sarajevo, su već jel, u januaru prije usvajanja budžeta nezadovoljni onim što je novi nacrt budžeta planirao da nema adekvatno povećanje plaća jel, za, za nastavnike i nastavnice, pokrenuli šlajk upozorenja, istekli svoje zahtjeve. Tad je bilo nešto puno zahtjeva. Tad je bila lista zahtjeva, vjerovatno, zahtjeva. ma da, to je lista zahtjeva, vjerojatno, ni oni nisu znali ponoviti koji su to sve konkretni zahtjevi na koji to sve funkcioniraju i onda je krenuo u februaru, jel, šrajku upozorenja, na kraju je došlo do nekog dogovora, sporazuma. Stvari, dogovor, sporazum je bio samo Tako je, suštinski su oni njima tada dozvolili, dakle čak dali više nego su tražili, mislim da su oni tražili, se nikad tražio 10%, oni su rekli, ok, evo vam 10% za ovu godinu, plus 2% od januara 2025. na način na koji ćete vi potpisati ugovor i da će oni u buduće, usmeno, barem onako kako se u izjavama moglo govoriti, rekli da će se vratiti socijalnom dijalogu sa sindikatom i da će jel kod izgradnje nekih bitnih dokumenata između ostalog i dokumenta o standardima i normativima koji baš tada dok traje štrajk suštinski jeste u javnoj raspravi u javnoj raspravi ovo, u javnosti kantona Sarajeva. jel ti to punih usta nazivaš javnom raspravom pa, ili ne pa mislim svi koji su uopće i ole znali šta to znači javna rasprava javna rasprava zapravo ne sad samo u obrazovanju ne sad samo u okviru ovog ministarstva javna rasprava i to me je super Svjetlana Nedimović dimović govorila kada je bila ovdje sa, sa nenadom jelčkovićem i kada smo razgovarali o nekom drugom dokumentu o njemu ćemo još malo kasnije dakle objašnjavala je da je ovdje javna rasprava farsa i da javna rasprava zapravo formalno ispunjavanje obaveza koje nadležne vlasti imaju u tom nekom trenutku bez da se uh, uopće iskreno obraćaju uh, onima koji, koji se tiče direktno dokument koji donose u tom trenutku nego zapravo reći mi smo ono imali javnu raspravu što niste dostavili i tako dalje kako se ovdje vodila javna rasprava dakle javna rasprava je urađena tako što su je prebacili u online okruženje Uh, jedan od članova grupe koja je donosila ili pisala standarde je bio taj koji je prezentirao prvo na jednom sastanku u poslenicima u obrazovanju, nakon nekoliko dana, dan ili dva, zainteresiranim roditeljima i o, taj strajao je tako što ne znam pričao, dokument koji je već svima jel, bio poznat, valjda ti ljudi koji su došli, valjda su, dva tako, dva je dva pročitali, dva. valjda su pročitali šta je gdje i došli sa konkretnim pitanjima. Kada je došao red na pitanja, postavilo ih je samo nekoliko, na neka od pitanja nisu znao taj koji je predstavljao on čak znao ni odgovor nego je rekao da to nema pojma o tome šta, šta to zapravo predstavlja ja sam treba pitati nego da drug... čitam. tako ja sam ovdje samo da prezentiram stvari a kao sve što vi imate ili što niste postavili danas možete u pisanoj formi dostaviti ministarstvu i jeste jedan od zahtjeva ovoga štrajka tadašnjeg jeste bio i neusvajanje takvog dokumenta standarda nego ponovnog ispisivanja standarda međutim vrlo brzo čini mi se već samo početkom marta Uh, vlada kantona sarajevo usvaja standarde i normative za osnovnu školu standarde i normative za srednju, za srednju školu i kaže da će oni važiti od početka naredne školske od godine jest e sad što je problem dakle standardi i normativi postoje i sada u jednakoj mjeri nisu ispoštovani kao što ni ovi neće biti jer sada kada vi pogledate važeće standarde o tome kako oni posebno propisuju a, prostore u kojima se treba odvijati nastava o tome šta je svjetlost, zrak, nema pojma, disanje i sve ostalo, kvadratura, vjerovatno u jednom značajnom broju škola ti standardi se ne mogu ispoštovati. I standardi u nekom trenutku više služe kao, ne znam, zamišljena idealna slika ili kao da se uspiju nadležne obrazovne vlasti pohvaliti drugim kantonima šta su to novo namislili ili na koji način su radili. Nego... Ali to još uvijek nije. Tako, nego što još uvijek nisu, nisu radili te stvari i na kraju se standardi jel, primjenjuju selektivno. Oni najčešće a, se tiču nekoliko bitnih stvari iz kojeg su važne i nastavnicima, vjerojatno i obrazovnim vlastima. Oni se tiču pitanja norme nastavnika, organizacije 40-satne radne sedmice i ne znam, određivanja o tome da li se, a, ko, da li se koji je broj učenika u odjeljenju, koji je minimalan, koji je optimalan, koji je maksimalan broj odjeljenju, da li se u nekim predmetima učenici dijele u grupe i ne znam, rade, da li se ne znam može organizirati nastava stranog jezika ili stranih jezika sa manjim brojem učenika bla bla bla. Uglavnom to su stvari na koje se daje fokus i oko kojih se zapravo najčešće lome koplja. Međutim, kako Kanton Sarajevo je sve više postaje a, u okviru ove vlasti izolirani obrazovni sistem u bosni i hercegovini tako da kad mi sad budemo koristili množinu za obrazovne sisteme u bosni i hercegovini ubacit ćemo još jedan dak, osim što imamo obrazovni sistem federacije bosne i hercegovine obrazovni sistem republike srpske odnosno obrazovni sistem tamo gdje se nastava izvodi na bosanskom jeziku, obrazovni sistem gdje se nastava izvodi na hrvatskom na jeziku, jeziku. obrazovni sistem brškog distrikta, mislim da ćemo uskoro morati podrazumijevati i obrazovni sistem kad do na Sarajevo. Na sarajevskom jeziku. Tako, to će biti neki vjerojatno bosanski jezik sa dijalektom sarajevskim ili sa nekom verzijom sarajevskog bosanskog jezika. No. Stra, ono, šalu na stranu, nije to sporno. Ono što, zbog čega govorim da je to posebno važno, posebno važno jeste što se u samom uvodu u, u dokument standardi i normativi za osnovne škole a, uvode elementi safer ili safer učenja dokumenta o kojim smo ti i ja a, uveliko pričali imali ovaj rasprave davali izjave peteljoso sve i svašta nemoj da Naravno, samo da objasnićemo ljudima zašto je uzaludno i zašto je zapravo a, sve ovo što je na kraju uslijedilo krajem decembra i početkom januara zapravo suštinski dovelo do, do onoga zbog čega smo mi govorili bi bi bili potpuno u pravu, zbog čega su političari koji se čak vjerojatno ideološki ili svjetonazorski ne slažu sa onim što jeste taj dokument koja su radili, podsjećamo, gledateljstvo trojica nekakvih britanaca sa nečim nik iskustvom nerađenja bilo kakvih obrazovnih promjena, obrazovnih dokumenata, igdje inako ono sa vrlo sumnjivim backgroundom, sa ono uskim fokusom na muslimanska društva ili, ili društva jel ono, iz rubnih nekih područja, dakle potpuno neobjašnjivo ni koliko je koštalo, ni zašto se ne znam neka Fondacija tu pojavljuje da to financira, niti zašto on uopće ne postoji koncept i, ta, i za taj dokument javne rasprave, dokument koji je potpuno loše napisan, Aljkav koji zapravo zaista ne služi ni za što drugog nego da bude toalet papir. Ali od toalet papira i obećanja do otpuno... i, njene, i u njene. Mine se govorila da sećam se na, na, sastanku komisije. Ako mi ne verujete, vjerojatno ima neki transkript tog sastanka komisije. I ima neki zapisnik. I jeste, i nije strateški dokument. Da, su ono. ili su ili Tako, ona je na kraju koristila ili... u svojim javnim nastupima poslije tog sastanka komisije za obrazovanje skupštine kantona Sarajeva na koje je predsjednik komisije Damir Marjanović pozvao i tebe i mene i unutra sjedlo da nam 80.000 da i danas moram to da kažem tako je bila ja sam imeja, tebe da bita, ovaj šta je poenta ove komisije šta sam rekao ovaj pa da te ušutkaju da, i ne, to, je smire, bila late, tako, to je, bilo tako to je bilo latentnih prijetnji prema tebi i meni tako je. ali lijepo da, da, da nam je Kanton posvetio meni tebi jedan dan to Konkret. je baš bilo lijepo tako je dakle iako smo ono vjerojatno najgorih dva sata koje smo u životu proveli iako je bilo takvih ono stvari ali je bilo Zastavu zanimljivo u ba, ali je bilo znači zaista gori, ali da, nema veze ali je bilo zaista zanimljivo slušati pokušaje govora nekih političkih izabranika direktora nekih instituta dok to je stvarno otužno kako nemo, govore sam, ali je važno da, da, da ljudi znaju tad je direktorica instituta o, za razvoj preduniversitetskog obrazovanja izgovorila da je glavni, je, glavni cilj, cilj jeste, obrazovanja da djeca Kantona, na završene, završene škole mirno stoje pred, pre zastavom Bosne i Hercegovine da znate gdje djecu šaljete o... dakle, ne treba vam škola da to odgojite to možete bez škole vratiti da mirno stoji pred, pred Tako je, ja sam rekao da, da mi u stvari stojimo samo mirno pred djetetom. djetetom djete, to je jedino. To, jel, Stvar, ali to ne. I sad se vraćamo na to kako je na koji način. U ovom dokumentu standarda i normativa potpuno neočekivano. Nešto što suštinski se ne ugrađuje. Ta vrsta namjere a, obrazovnog sistema, kako će mijenjati obrazovanje i na koji način to funkcionirati. Dakle, oni ugrađuju da je obaveza nastavnika da u svojim učionicama dok rade sa djecom a, razvijaju ovih pet elemenata što ih ministrica i neki drugi pogrešno nazivaju vrijednostima, to nisu vrijednosti, ja ne znam kako bi, kako bi a, pismenost o budućnostima bila vrijednost ja ono u biti to ne mogu nikako razumjeti, tako da ono nije prvi put, dakle nažalost i ministrica kao i neki drugi nadležni obrazovni autoriteti ne barataju osnovnim pojmovima, ali je suštinski dakle važno da taj dio je unutar toga urađen i druga stvar koja je samog dokumenta ubačena u dokument standarda i normativa koju je usvojila vlada kantona Sarajevo, dakle jesu ova obilježja pozitivne psihologije koji se također nalaze u safer učenju i to ne u originalu kako su ih razvili ovi psiholozi pozitivni iz Amerike, nego zapravo u verziji onoga što je uradila neka Aida Tule lokalna psihologinja, dakle, koja je zapravo ona, valjda, prilagodila tu teoriju i sada zapravo ta vrsta, ako se sjećate, o tome smo pisali, govorili, između ostalog jedna od tih vrlina jeste i transcendentnost i po dokumentu o, o, o programu, posebnim vanastavnim aktivnostima i posebnim programima kantona Sarajevo, transcendentnost se razvija tako što učenici idu da plivaju. Opa! i da skijaju. To je to. Dakle, tada dakle, kreće transcendentnost bez da se objašnjava šta jesu ti pojmovi, na koji način funkcioniraju. Tako da, naravno, ono, ja razumijem da si ti smiješ, to je ono Pa je, ali fascinantno je. Dakle, to je, evo, na brzinu govorimo, nemamo vremena da objasnimo sve druge pogrešne stvari uh, u ovom načelu koje funkcioniraju sa samim dokumentom, sa samim ono, pozitivnom psihologijom, ali ono što zabrinjava jeste da psiholozi zapravo nisu se oglasili i nisu ukazali na to da ta vrsta, zašto mi uopće imamo koncept pozitivne psihologije od toliko ozbiljne nauke, zašto je nešto razvijeno 2004. godine Uzi. u Americi, tako je, zašto je odjednom to postala osnova obrazovnog stema u kantonu Sarajevo. Zato najviše snosi odgovornost, ocijek za psihologiju filozofskog fakulteta u Sarajevu, sve profesorice i profesori koji tamo rade, koji zapravo nisu apsolutno ništa rekli, ja se ne nikad. da je ono nek da je to dobro pogrešno sjajno najbolja stvar na svijetu šta god dakle da postoji nigdje to ne ide i ono što je isto važno još da se zadržim samo na ovom uvodnom dijelu dokumenta standarda i normativa ono što je isto važno jeste da zapravo se nigdje ne navode ni podaci na koji se pozivaju, niti dobre prakse, oni samo kažu to je praksa modernih savremenih obrazovnih sistema, to se tako svugdje radi i tamo gdje to stoji. Dakle, takvih stvari nisu navedene niti u fusnoti, niti sa zvjezdicom, niti kao primjer, niti link na neki drugi dokument koji o tome priča. Dakle, to je proizvoljna procjena nekoga koji je pisao uvodni dio, da, uvodni dio potpornos. tako je, potpuno uvodni dio standarda i norme. E sad, to je jedan, to je jedan segment. Me nije samo tu problem što, što od onih najava da, evo, neka ovo bude još jedan dokument za, za neku raspravu, to na jednom postade integralni dio različiti dokumenta. Tako, je, ali to je ono zbog čega su, dakle, u onom trenutku da nisi ti reagovao, da nisam ja reagovao, Vjerojatno niko apsolutno nit bi čitao taj dokument niti vidio bilo šta sporno jer je on prezentiran u privatnom hotelu, u vrlo luksuznom privatnom hotelu, kao takav. Nekim ljudima. Tako je, nekim ljudima koji su bili tu, koji su pozvani, čak i međunarodne što je organizacije. ono on, što je meni tu problem ogroman, jeste čitav proces donošenja tako važnih dokumenata. koje ste ne slagali, ipak su ušli, evo, u, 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 u standarde normative i tako dalje, Bog zna, kuće još o to, to, to uči. Mene boli što a I tu, na primjer, kad to vežemo sa štrajkom prosjetnih radnika, nema onih koji se to tiče. Tako na kraju, filozofski koncept vrijednosti je nešto što se zajednički donosi. Ne nameće. U stvari, može se nametati u onim društvima koji imaju prefiks ili su autokrate ili su diktature. Di, di, u ovom slučaju vi poništavate čitav vrijednostnu matricu tako društva, tako ljudi, djece, roditelja koji žive u tim, u, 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 u tim školama. To sam samo morao da... Kada. Je, je. Dakle, to je potpuno si u i sad, dakle, na kraju, jel, ako mi sad vjerujemo izjavama koje su davane za medije nakon potpisivanja, povećanja plaće i prekida štrajka u, u februaru, mi smo očekivali jel, da će se ovaj dokument standarda i normativa otpakovati ponovo, da će ovo što su preskočili, da već u samoj izradi ovakvo važnog dokumenta uključiti što je više moguće u ovom slučaju koji se tiče dakle nastavnika, roditelja, a zašto, kao šta je cilj da to radimo, dakle interesa djece da imaju, jeli, bolje uvjeti, imaju preduvjete za kvalitetno obrazovanje. Ono što isto moramo objasniti, dokument standarda je normativa, je važan dokument samo ukoliko se naslanja na ono što jeste važeća obrazovna strateška politika neke administrativne jedinice, neke Koju države. vrlo jasno rekla, ja to neću, neću Tako je. Dakle je u tom smislu stati. ona da ona ide standardi i normativi prate potrebe onoga što je ideja samog obrazovanja. Jer št, u ovom slučaju uh, sva silna oprema koja se navodi da će kabineti osnovnih škola dobiti u kantonu Sarajevo postaju besmislene, skupe igračke. Dronovi. Tri drona za kabinete informatike, 26 tableta za kabinete maternjeg jezika, robotske ruke za kabinete tehničkog odgoja. Dakle, u filozofiji nečega što izostaje a, obrazovna strategija, mi zapravo ne znamo šta to želimo kod djece razviti koristeći tri drona koliko zna, ali ja dron... Pitam, zašto služi dron? Dron može imati dvije stvari. Jedna je da snima nešto iz raka, iz neke strui. Drugi jeste da, u zavisnosti od toga koje vrste, ubija. Dakle, to su dvije stvari koje mi sad kao nešto radimo. Sad da zanemarimo čak i ovaj dio kako mislite <kuh> unutar kabineta tri drona ili jedan podići, da zanemarimo to da ćemo jel za časovima, iz... ali šta želimo postići? Zašto je važno da djeca u školi uče upravljati dronovima. A možda su negdje naručili već neko je nabavio. Možda dronove. će negdje naručio, nemam pojma ali će biti skupo. Dakle sad ne piše tamo ni koja je specifikacija, ni šta to ide, ali kao otvorit će se sjajan prostor za buduće jel, dobavljače da kroz javne pozive zarade novac. Isto tako sa konceptom uh, tableta, firme za tableta za, za ono nastavu bosanskog jezika je pitanje ono u redu, ali jesu li nastavnici to tražili? Dakle, i čitav ovaj dio opreme koja stoji, dakle, nije produkt razgovora sa nastavnicima, onoga što on rekli, nama za kvalitetniju nastavu, za ovo što mi želimo sa učenicima da radimo, trebaju te stvari. Nisam siguran da bi svako od njih tražio 26 tableta, zaista nisam siguran da bi nastavnici informatike tražili dronove, da im budu unutar samih kabineta. Da ne bude zabune, tu je još čitav niz drugih stvari, ali govorim samo kao naglašen, ilustrativni primjer i onaj naš omiljeni... To, to, tako je, dakle, u, u smislu koliko je aljkav odnos ljudi koji kreiraju dokumenti, koliko one prihvataju ni kritike, takve očigledne koje postoje, jeste da je vrlo jasno istaknuto i tokom rasprave, o standardima i normativima recimo ta greška u kojoj se frižider u kabinetu biologije svrstava u audiovizualne uređaje dakle i to je usvojeno u važećem dokumentu koji je vlada izlasala. dakle to isto pokazuje odnos ozbiljnosti, odnosno potpunu neozbiljnost i slijepo vjerovanje da osoba koja to predlaže ili ministarstvo ili tijelo koje predlaže takav dokument se ne provjerava. Dakle, ja dižem ruku za nešto što nisam vidio, što sam mogao, evo, ok, nemam vremena da čitam svaki dokument, ali sam mogao kao ministar u vladi da pratim šta o tome se javno govori i da kažem da pitam onda zašto vam je frižider audiovizualni, jel to te frižider sa monitorom naprijed, ne razumijem, jel pušta muziku, jel se istovremeno mora biti zvučnik koji će ono zabavljati djecu dok ne znam nešto radi unutar kabineta biologije. Skupština je glasala za ne, takve. Ne skupština, gl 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 glasala je vlada kantona vlada... standarda usvoje to. E sad. Na telefonskoj sjednici. Jel tako, tako je, na telefonskoj sjednici, ako nas uvjeravaju da su njihove telefonske sjednice jako česte i da oni jednostavno nemaju jel, toliko posla imaju da nemaju kad da se stalno viđaju, nego kad god imaju nešto, nešto hitno. Nešto što će odrediti u veliko život nastavnika Tako, dakle, se određuje na... I djece prije svega. ovdje Kad već se pozivamo na djece. konvenciju o pravima djeteta, odnosi se i na djece. Evo recimo jedan od isto primjera, on, dakle, standardni normativi propisuju i prostor. Ako bi se poštovali standardi i normativi, vjerovatno bi jedan značajan dio škola u kantonu Sarajevo 1. septembra trebao biti zatvoren, recimo. Daj mi ne WC. WC. evo ga, dakle, to vrlo jasno se kaže. Dakle, mokri čvorovi trebaju biti prilagođeni savremenim standardima higijene, da. jednostavnog održavanja i opreme usklađene sa savremenim navikama i ponudama tržišta. Šta to znači? Ne znam šta je ponuda tržišta. Ako je ponuda tržišta zlatna šolja, da, je Zlatna šolja. Je, najbolje šolje za našu djecu. E sad, šta je zapravo problem? Minimalan broj kabina sa propisanim pratećim prostorom utvrđuje se tako što se na svakih 20 učenika koji borave u jednoj smjeni osigurava po jedna kabina uz obavezu osiguravanja odvojenosti mokrih čvorova za djevojčice, odnosno dječake i organizacijski prilagođenih spolnoj strukturi učenika ustanove. Ustanova je u obavezi osigurati minimalno po jednu kabinu za radnike i posjetioce ustanove od odvojeno za različite spolove, kao i minimalno jednu kabinu prilagođenu licima koji imaju teškoće sa kretanjem. Dakle, ako škola Aha, ima hiljad učenika, evo 1000 učenika tu u jednoj 30... smjeni je 500. Dobro. Well, ek je pola A, u jednoj smjeni, 60. 500, jeste. 25 kabina. 25 kabina za djecu, dvije još kabine za uposlanike Nastavni. i goste, jedna. i još jedna, dakle 28 kabina mokri čvorova za ono potrebe jedne takve škole. Evo ja sad živo. Ono što nedostaje u ovom dokumentu jeste tabela u kojoj govore aha, škole, općine, centar, ti i ti, u toliko i toliko mokri čvorova trenutno imaju. Škole, novog grada, toliko i toliko djece, toliko i toliko mokri čvorova. Dakle, apsolutno se nije vodilo računa o tome ono, zaš, mislim, super je, ja bih volio sada mi od 1. septembra... Ima svoju kabinu. Od 1. septembra mi po sve ove školske zgrade nekim magijom koje postoje, koje djeca idu u nestanu i pojave se super nove, savremene, opremljene a, zgrade koje ispunjavaju standarde i normative, ono kako su zacrtani u kantonu Sarajevo i da to ima nekog smisla. Na kraju, nastavnici zbog čega se najviše bune? Je, zapravo, standardi i normativi propisuju 40-satnu radnu sedmicu i ona u ovom slučaju je, kako bih vam rekao, doslovno, jel, išla, ta 40-satna radna sedmica je bila strukturirana na način da za nastavnike, recimo, 36 sati od 40 u sedmici se odnosi na neposredni odgojno-obrazovni rad. To znači da časovi, pripreme, dopunska nastava, časove zajednice, dodatna nastava, dva nastave aktivnosti koje su tu, zapravo sve se računa u tih 36 sati za nekoga ko ima normu časova, dakle za, za svoj nastavni predmet i četiri sata su ostajala za sve druge aktivnosti, prisustva sjednicama različitim tijelima, odljenjskih vijeća, nastavničkih vijeća, dežurstvo, stručno usavršavanje, saradnja sa roditeljima i tako dalje. I ovim dokumentom ta a, struktura je potpuno promijenjena. Dakle, moramo biti iskreni reći jel, jeste da je ovim dokumentom smanjena norma svim nastavnicima, svim nastavnim predmetima za jedan. Smanjen je broj, jel, optimalan broj učenika koji sad sve čini mi se na 22 i tu su jel, neki pomaci koji funkcioniraju. Ali uprividno prividno ide u korist samog učenika. Dakle, suštinski, a, sada je neposredno, za neposredno odgojno obrazovni rad nastavnika koji imaju normu predviđeno 30 sati, ne 36. Iz te norme u kojoj je u 36 sati izvučeno je razredništvo koje je tada imalo čas 1 plus pripremu, to je dakle 2 sata plus saradnja sa roditeljima, dakle 3 sata, sada je povećano na 5 sati i to je, kažem, sve u redu, ali i dalje je ostalo 5 sati koji govore nešto sasvim drugačije. Ja Nađali sam nekdje preletio. Ne nego sam preletio. I vidim da su se nastavnici... O, I tu je, dakle, zapravo ostalo pri čemu uopće, za razliku od prošlih standarda i normativa, nigdje nije a, precizno navedeno tih 10 sati viška ili 5 sati kako se raspoređuje. Oni su pobrojani u te kategorije velike i ostaju na volju direktorima da oni zapravo određuju kako će tih jel, 10 sati viška rasporediti. Ako je neko razrednik dobio još 5 sati za razredništvo, ostaje 5 sati za neke druge stvari, a ako nije razrednik, ostaje 10 sati u toku sedmice koje direktor ili direktorica neke škole mogu raspoređivati, što ostavlja prostor za manipulaciju. A ako imamo obzir da je intencija ministarstva da se poveća plaća direktorima, ne u ovom generalnom povećanju koji je zahvatio sve, nego da se napravi razlika, onda zapravo mi dolazimo do onoga što po meni već dugo niko govorim je zapravo cilj kontrolirati obrazovanje po ovom čvrstom hijerarhijskom autokratskom sistemu u kojem će jel nadležno tijelo voličeno u bilo kojoj ministrici ili bilo kojoj ministru preko direktora, direktorica koji su izabrani na način sa većim plaćama, alatom koji je njima dat da mogu upravljati, da mogu upravljati time, uspjeti da ušutkaju nekoga ako se neko buni, uspjeti da oslobode drage nastavnice i nastavnike koji na neki način odgovaraju kao takve, ako se neko protivi tovariti jako puno posla unutar toga i bit će vrlo teško bilo kojoj inspekciji ili bilo kome da kaže da li je direktor u pravu ili nije u pravu, jer ostaje apsolutni prostor za to. A globalni trendovi, samo i to mi je važno, idu ka autonomiji škole. Dakle, svi ozbiljni sistemi imaju ozbiljan nivo autonomije a na nivou škole dakle ovo se, ovo, ovo se poprilično sad a, protivi tako je i ovdje je zapravo ali potreba škole nije nigdje dovedena a, do, do onoga što bi zapravo trebao prethoditi ovom dokumentu trebalo je zaista otići u škole ne sjediti piti kafe slikati se ono i ne znam nemam pojma šta razgovarati prijateljski onome nego sjesti i razgovarati šta jesu potrebe nastavnica i nastavnika, šta jesu potrebe škole. I na osnovu različitih potrebe, jer su potrebe škola različite, ne treba svakoj školi, u svakom dijelu kantona Sarajevo, u svakom dijelu Bosne i Hercegovine, ista stvar. Na osnovu onoga što su čuli, bi zapravo se trebali kreirati standardi koji se mogu ispuniti, ne zamišljeni idealni standardi, nego standardi koji se mogu ispuniti i slažem se, treba standardima pomaći uvjete dječjeg obrazovanja. Ali isto tako se može dugoročno planirati, tu je opet strategija jako važna. Ako smo mi utvrdili da u kantonu Sarajevo imamo, ne znam, 30 škola koje ne ispunjavaju arhitektonski uvjete savremenog obrazovanja, onda ćemo isplanirati da za toliko i toliko godina napravimo novih 30 škola, a te škole prenamijenimo te zgrade u kojima su škole prenamijenimo nešto drugo. Dakle, tu bi bio važan strateški dokument kojim bi se reklo ok, nemamo to, ovo nemamo ovdje, ne ispunjavamo standarde tu, hajde. E, a, da, da. a ovo je ono u smislu mi na papiru imamo sve moguće stvari koje postoje, ali suštinski ovaj E kako je to sad veze ima sa kurikularnom reformom? Doći doćemo do kurikularne, jer samo da objasnim ljudima zašto ljudi štrajkaju. U ovom trenutku sindikat, dakle... ne moju više traži? Neću, ne znam, evo, <laughs> hoću da negdje mi je, nestala mi je tabela kad sam je Legisan Možda ti je tvoji. neko sabotirao prije Možem, ove veze, i... ali evo sve sam rekao. U suštici, Ime je u, u prije ovo? Ovaj, ono što je uh, važno, dakle, u ovom trenutku sindikat, jeli, i uposlanici koji štrajkuju u školama, nešto je koji čini mi se svi, ali evo ovi koji štrajkuju, zapravo se ne slažu. Koliko ljudi štrajkuju? Pa uopšte. različite su sad. Ono što sindikat tvrdi, na nas prs konferenciji sindikata u sredu su zapravo rekli da je, čini mi se, 85% članova sindikata i e, jučer na ovoj preskonferenciji Vlade resorna ministrica je zapravo rekla da je to mnogo manji broj i da to ne funkcioni i da to nije baš toliko jaka podrška. No, e, mi nemo ni jedna, ni druga strana nije jel post, ostavila spiskove, nije novinarima ostavila popise, sporazume, brojeve, tako da ono u biti ostaje, jel, proizvoljna, proizvoljna potreba sa tog prebacivanja, li više ili manje, ali nema veze, evo da uzmemo i taj najmanji broj. Dakle, najmanji broj ljudi se ne slaže sa ovim kako je doneseno nasilnički, preko noći, bez uvažavanja onih na koje se to odnosi i u biti oni zahtijevaju da se ti standardi, sindikat ražini koji štrajkuju, stražuju da se ti standardi povuku kao takvi i da se onda jel, razgovara ili da se donesu novi standardi u toj saradnji. sa yes. to. I na kraju, uh, jel, ono što ćemo pričamo, kolateralna šteta su djeca. Da. Dakle, sind, štrajk upozorenja se provodi tako što nastavnice i nastavnici koji su u štrajku ne drže prvi, prva, dva prva, dva časa u svakoj smjeni. Dobro. Bez obzira gdje to postoji i ovaj, da li je sad smjena prva, druga, među smjena, dakle bilo koja varijanta, u bilo kojoj smjeni prva dva časa se ne drže i djeca nisu unutar škole. To naravno jel otvara ovo pitanje organizacije, zbog čega su vjerojatno roditelji najviše i, i, i to boli, to je... Ono u biti pitanje šta ću ja sa djetetom. Nema tu opet razgovora o djetetu i kvaliteti obrazovanja. Tu ima samo uh, jedno pitanje kod većine roditelja da se Tako. ne ogrešim, šta ja sad radim prva uh, dva časa. I kad mi neko pod krinkom tog argumenta podlači bilo šta drugo, naježim se potpuno. Tako. Dakle, ovo je i dalje pitanje neoliberalnog sistema u kojem dominantan broj roditelja razumije školu kao čuva lište. Prije tom loše. Nažalost. Dakle, da ne bude nikakve zabne, bilo bi sjajno da djeca idu u školu. Ja vjerujem da zaista u nekom ovom društvu koje je neuređeno, roditelji koji rade i moraju ujutro biti u osam sati na poslu e, poprično, ne mogu dijete koje je prvi ili drugi razred poslati u pola deset jel kada ono treba da krene iz škole po nekome ne mogu svi imati nekoga ako će im pomoći u tom trenutku I nemaju svi, ali, ali to zapravo suštinski ono što je meni žao što članovi sindikata nastavnice i nastavnice koji su u štrajku nisu mišla. pokazali razumijevanje bez obzira ja koliko su ljuti na, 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 ja sam na... Dobro čuo da, da su rekli da neće čuvati djecu. U nekoliko je. slučajevima je bilo prije da će nastavnici biti prisutni, Tako. ali neće Pokolepti se. U kolektivnom ugovoru, isto je podatak koji se pojavljivao u ovim javnim nastupima, jeste nastavnici u toku štrajka, rade administrativne poslove, ne znam nešto, ali zapravo nisu sa djecom u tom trenutku. Ali ono što se zaista moglo uraditi, što mislim ljudski. da bi bilo super jeste, ljudski u ovakvim uvjetima kakvi jesu, nažalost, nismo štrajkovali zbog lošeg i nekvalitetnog obrazovanja, nismo da. štrajkovali zbog mnogih nisu propusta. Nisu standardi garant dobrog obrazovanja. Tako, a standardi posebno. Da dakle, nismo oko toga, se roditelji bunili što nastavnici ne štrajkuju zbog toga što njihovo dijete nema kvalitetno obrazovanje, nego zapravo mi se sad, jel, upali smo u ovo kolo konkretnog problema koje treba riješiti. I, ok, standardi nisu dobri, ne odgovaraju nastavnicima, odgovaraju školama, hajde da na neki način zajedno prisilimo nadležne obrazovne vlasti i kao roditelji i kao nastavnici da oni revidiraju svoje odluke, da porazgovaraju i da pokušaju, jel, sarađivati. Nastavnicima bi bili uh, roditelji najbolji saveznici. U ovom smislu ovo je to da kažem. Dakle, moglo se je desiti u tome da kaže, ok, mi jesmo u šrajku, ali razumijemo da djeca od prvog do četvog razreda možda ne mogu sama doći do škole. Evo, mi ćemo, ono, bez obzira što smo u štrajku, i dalje raditi sa djecom. Nećemo ih čuvati. Radit ćemo sa djecom kao što ćemo raditi naredna dva časa. Dakle, to je nivo. A da, ne znam, uči s predmeta nastava, dakle, zapravo bude u tom trenutku neko ko stoji. Dakle, štrajk ne mora biti paraliza škole. Štrajk ozbiljan može biti sa evo, ovakvim ozbiljnim analizama dokumentata, sindikat jeste i dostavio čitav niz a, primjera u kojem su umanjena prava radnika u odnosu na prethodni dokument standarda i normativa i sa, sa u odnosu na ovaj novi koji je usvojen ali se to može uraditi na milion drugih načina u savezništvu sa roditeljima i sa pritiskog vlaścica na neko, a ono što, na vlasti, na a ne bih da se stvarno igram rekla, rekla kazano, ali kao da sad svi pokušavaju, kad kažem svi, ovdje su vrlo jasno dvije strane sa trećom koja se nazire koji bi bili roditelji, a s jedne strane sindikat traži podršku stanovništva roditelja pa čak i svog vlastitog ovaj, sindikata mislim da će danas ili sutra biti neka skupština ovih dana ovaj, sindikata s druge strane obrazovni autoriteti odnosno ministarstvo obrazovanja u kartona sarajevo traži svoje saveznike i kao ono što smo sto puta ponavljali ti i ja da obrazovanje obiluje neprijateljstvima. Tako je. Između ljudi koji su stvoreni da sarađuju i moraju da sarađuju zbog člana tri konvencije od oh dječjih pravima. Mi sad koristimo sve alate, pa čak se pojavile ovo, ako je istina, hm. ne znam može li me neko tuži za ovo, ali ostavljam prefiks pa. joj, ispred toga. Vidio, se da dakle, je. vidio sam na društvenim mrežama da postoji a, neka prepiska hm. unutar izabranika ovog... Uh, izabranih ljudi unutar uh, nipa u kojima se poziva na podršku ministrici a uh, ako je to sve, sve istina samo prenosim što sam vidio što je dostupno mm -hmm. u javnosti i instrukcija ministrice da se roditelji koji u rumajskim grupama, grupama viber, da se objašnjavaju njena objašnjava, ja objašnjava, istina i način na koji ona vidi stvar e kako ja tu sad sve, sve, sve vidim prvo način komunikacije između jednih i drugih je nedolikuje ne je a, šalju policiju Tako je. A, izazivaju dodatni raskol između onih koji su već ozbiljno a, na, na, na neprijateljskim stranama Tako je. i u ovom smislu što ja mislim već evo duži niz godina ne samo u ovom slučaju nažalost sindikat ne samo sarajevski nego bilo koji sindikat ne samo obrazovni u biti predstavlja jedna osoba ono što bismo mi voljeli unutar škola i što bismo trebali učiti djecu, da jedna osoba ne mora biti personifikacija svega onoga što se događa u tom trenutku. Dakle, bilo bi deset puta ljepše da umjesto jednog kantonalnog predsjednika obrazovanja trenutno još devet ili deset nastavnica i nastavnika javno istupa i govori i daje izjave i objašnjava šta je pogrešno u standardima, objašnjavaju zašto štrajkaju i daju tu vrstu izjave. Tada bi se izbjegla sa strane sindikata ova vrsta personalizacije to je čitavog borba odnosa koji tu postoji. Tako, koja je prikazana na način da jeste borba njih dvoje i čitav ovaj dokument. Djeca koja, jel, u ovom trenutku imaju škole kakve imaju, mi i to preskačemo kao pitanje. čak koriste roditelji još kao argument, što je meni isto vrlo zanimljivo, jeste kao sada idu pripreme za eksternu maturu. Dakle, eksterna matura u kantonu Sarajevo je najsmješnija eksterna provjera znanja, garantujem, u Europi. Dakle, to je potpuno beskorisni, skupi aparat koji ne garantuje ništa. On služi isključivo da se na neki način Pokuša napraviti selekcija zbog upisa učenika u dvije ili tri Sarajevske srednje škole, zbog njih jer su obesmislili ocjenjivanje kao takvo, svima daju pet, veći je broj učenika koji po svojim ocjenama mogu upisati te, jel elitne škole u nekom trenutku, nego što je broj slobodnih mjesta u tim školama i onda mi kao time pravdamo eksternu maturu. Eksterna matura sadrži pitanja na najnižem mogućem nivou, sadrži pitanja koja su, ono, imaju desetak nekih pitanja, nema analize ni takvih ono, bizarnih pitanja, niti ono, na iskom nivou koji će pokazati šta u obrazovnom sistemu jeste. Nije ne zaboravimo, eksterna matura u kantonu Sarajevo za osnovnu školu provodi se od 2013. godine i ona imala neke promjene različite forme. Tako da, ono, taj čitav jeste, taj čitav nivo eksterne mature, isto kao i obrazovanje, isto kao ovaj štrajk, isto kao sve drugo, nije više pitanje zašto djeca se ono idu na eksternu maturu, nego je pitanje kako će oni stići pripremiti se za eksternu maturu, valjda u nekom normalnom društvu. Škola te već pripremila. Škola te je već pripremila i škola ti pomaže da vidiš kako i šta si usvojio. Ne reproduktivni nivo, ko je napisao koju priču ili pjesmu i koje je ovo... Te... Ta, tako je. Znate, nije to pitanje koje je trebalo. Trebalo se, dakle, vratiti da promislimo školu na osnovu rezultata onoga i da učenici se raduju da vide na kojem su nivou znanja u osnovnom u osnovnoj školi, da, je, da to ne bude panika gdje će se upisati ili se neće upisati. I šta još govori taj nivo obrazovanja, ne samo u kantonu Sarajeva, nego i u Bosni i Hercegovini, da smo mi elitizirali srednje obrazovanje, da smo mi rekli ove škole su sjajne i tamo idu djeca koja imaju najbolje ocjene u osnovnoj školi, a ove druge škole nisu baš tako sjajne, ne daj Bože da moje dijete ide u takvu sredinu. Pri čemu sistem diže ruke od jednakog obrazovanja. Ako hoćeš, diže ruke od konvencije o pravima djeteta. Tako da pozivanje resorne ministrice na konvenciju o pravima djeteta u najmanju ruku je licemjerno. Da ne koristim teže riječi. Dakle, jer konvencija o pravima djeteta ne tiče se isključivo štrajka upozorenja radnika u osnovnom obrazovanju. Ona se tiče prije svega izostanka različitih nivoa kvaliteta u obrazovnom sistemu koji ona kaže po ustavu je li, i, i zakonima, zakonima vlada. Ono što je meni, evo time ću završiti pa ćemo onda preći dalje, ono što je zapravo suštinski jučer a, na toj konferenciji vlade bilo najstrašnije, jeste nivo u kojem resorna ministrica kaže da je njen cilj uvesti red u škole u kantonu Sarajevu. Dakle, to je cilj njene obrazovne politike, a samim tim je li politike vlade kantona Sarajevo, jer su, ne zaboravimo, stajali tu i premijer i ministri iz drugih političkih stranaka. Dakle, to je cilj trenutne vlade u kantonu Sarajevo, jeste da se uvede red u škole. I ovo što sad se radilo sa dokumentima o standardima i normativima, ono što se već pokušava dvije godine sa donošenjem novog zakona o osnovnom i srednjem odgoju i obrazovanju, jeste zapravo kada se to završi, ministrica u ruke dobija pravo da donosi pravilnike. I pravilnicima će doslovno ustrojiti rad u sladu sa svojim ideološkim ubjeđenjima, u sladu sa dokumentima koje je već ono probupa i i ostali. Da, dakle, dostavit će to da će se ono što je u njenoj glavi zamišljeno kao poželjno obrazovanje se događati. Meni bi bilo puno draže da je resorna ministrica jučer rekla da njen cilj nije uvesti red u škole, nego njen cilj uvesti kvalitetno obrazovanje u škole u dogovoru sa nastavnicima što je obilježje svake demokratske prakse i svakog demokratskog društva ili ako hoćemo u teoriju svake demokratske škole, Vlasar je to davno objasnio, ne može se doći do demokratske škole i u školu koju idu u djeca tako što neki autoritet zbog političke moći koju ima uvodi red. Kvalitetna i demokratska škola može doći samo kada svi oni koji su dio sistema, u ovom slučaju obrazovnog, naprave tako da se odluke donose zajedno i da se mi isto kao kad, kad radimo treninge pravila treninga donosimo zajedno iz očekivanja i potreba koje imamo ne dođemo mi i kažemo e sad ćete vi ovako sad nećete ovako nego iz onoga što je razgovor šta je u redu šta će poboljšati kvalitet rada sa nastavnicima na treningu i takva pravila donosimo da se možemo razumjeti ovakvo donošenje nasilno donošenje dokumenata i guranje pojedinih političkih ideologija unutar ovoga zapravo samo će dodatno umanjiti kvalitet obrazovanja ono što sam me pitao dakle jel reforma koja se koja nije na papiru koja se kao <laughs> negdje stvarno događa unutar škola je zapravo nešto što mi ne znamo mi nemamo pojma odakle se je krenulo u reformu kantonu sarajevo gdje se hoće doći i dokle se je stiglo. To su tri ključna pitanja na koja niti ministarstvo, niti institut za razvoj predunivorizijetskog obrazovanja ne mogu odgovoriti sve i da hoće. Mi imamo samo u javnosti jel, pokazivanje pojedinih časova gdje se nešto uradilo, pojedinih aktivnosti, a, bilo čega drugog, ali mi zaista nemamo... To. A onda kupujete udžbenike koji su... U to sad je posebna priča. Zašto? Zato što opet ne rekormu. znamo gdje krećemo. Dakle, zamislite vi u peti razlih prošle godine oni kao uvode kurikulum u sve predmete nastavu koja je usmjerena na ishode učenja koja kao nastavnicima daje slobodu a kao rad daju im uđbenike iz 2008. godine i zato daju milione dakle to je ono uvreda razumu zdravom nažalost roditelji su podržali takvu aktivnost jer nisu morali izdvojiti 150 maraka za nekorisno smeće Mište, popul, populistička, tako mjera. je i razumijem umjesto razumijem to ali da kažem dakle ono što se moglo reći jeste da te pare ne treba trošiti na to nego da udžbenik taj koji ok nemamo no dobre udžbenike više nije obavezan i uložiti se novac u nastavnike, da ih Tako. se educira, Tako. da kvalitetnije izvode nastavu, Tako. da pripremaju nove nastavne materijale Tako. i da rade kvalitetno sa učenicima. A ne da sami plaćaju. Jako sami bi korisno daj. bilo da je kantonalno vječer roditelja tada reklo mi smo protiv kupovine beskorisnih udžbenika i trošnja novca, mi predlažemo taj novac ostane u obrazovanju i da bude uložen. To je sad ova druga vrsta saradnje koja je tu. Nažalost, moramo biti iskreni, to nisu ni nastavnice koji rade u školama, rekao. I tu je ono nivo opet da se vratimo na konvenciju o pravima djeteta, opet kršenje konvencije. Evo mi možemo se vratiti onome šta članci 28 i 29 govore o onome, tiču se obrazovanja iz konvencije o pravima no, djeteta. Je najviš, najvažnije od 29 stavka A. Države stranke slažu se da obrazovanje djeteta treba usmjeriti prema i samo da stanemo na ovo punom razvoju djetetove osobnosti, nadarenosti, duševnih, djelesnih sposobnosti. Tako je. To je ključna stvar. Ne pripreme za eksternu maturu, ne ocjena, ne čuvanja, ne neči, Stresova, psihijatrija... I dajte i da, da se dogovorimo oko toga. Ja mislim da neće se desiti nikakva reforma i nikakva promjena. Nema tih standarda, nema tih zakona, nema tih ideja, sejfera, strateških dokumentata, bilo čega, koji će ikakvu promjenu donijeti ukoliko se preskoče kvalitetni nastavnici, ukoliko se preskače čitav koncept jel, a izgradnje kvalitetne nastave, odnosno definisanja standarda nastavničke profesije, definisanja karijere nastavnika, sistema pospisa, razvoja. profesionalnog razvoja i podrške ljudima koji evo uspijevaju da razvijaju djetetove osobnosti, nadarenosti, duševne i tjelesne sposobnosti. I nikada se ni jedan dokument neće primiti ukoliko on nije nastao u saradnji sa kvalitetnim nastavnicima. Ni u teoriji, ni u praksi. Nikada i nigdje. I, nažalost, takvog narativa nemamo. Ne samo u kantonu Sarajevo, nego nemamo ga u Bosni i Hercegovini, nemamo ga pa ni u regionu, ne, negdje. Dakle, nemamo tu vrstu, ono, m načina. Ja sad, evo, samo da se još jednom vratim, kad smo već spojili jedna epizoda o kojoj smo pričali, a vojska i, i, i škola. I gdje je jedan ta obrazovni sistem? Početkom devedesetih Slavko Gaber, neko koji je reformirao socijalističko slovenačko obrazovanje, ovo što slovenačko obrazovanje jeste sada je uzeo na Vladi novac od vojske i dao ga školama. Posljedica toga jeste da na PISI dvije tisuće dvadeset uspjesi učenika u Sloveniji su ispred uspjeha učenika u finskoj to je vizija ne da učimo djecu da ruku i oružje nego učimo djecu da, su, da ponovimo os posebni, drugačiji, da se njegove osobnosti, da se nadarene duševni tjelesnih tjelesni sposobnosti u punom kapacitetu. Kad tako okrenemo stvar, mi ćemo imati i drugačiju kulturu razgovora, promišljanja i izgradnje onoga jel, što bi trebalo biti demokratsko društvo, a ne, a, da ne koristim opet teške riječi, a, bespisleni, sukob, trošenje riječi, iz praznosti. Dakle i, i jučerašnje a, pravljenje žrtve je zapravo suštinski a, skretanje sa problema. Bilo kakvo pokazivanje papira kako je neko tretira ili bilo kakvo a, a, samosažaljevanje sa nivom prijetnje koja iz toga proizilazi zapravo je nepotrebno i nedolično za bilo koju osobu, a kamoli za političar ili političarku. A kamoli za političarku koja je ministrica obrazovanja i usto tvrdi da provodi reformu obrazovanja koja će jel, imati za cilj kvalitetnije škole. To su dvije slike koje se kose. I slika ljudi koji su stajali u tom trenutku sa njom Tako je. i od kojih niko nije rekao ne u moje namjeru ja sam baš uživao u ovom razgovoru jelko se si, pa, si, si bio gost. e sad pa, samo da poetiramo na kraju nadam se da vam je jasno stalo nam je da vam objasnimo što se dešava u pozadini nije vaša dužnost da razumijete svaki ovaj element dužnost sistema kojeg smo birali jeste da a da sve od sebe, da se ti procesi vode prvo u interesu djeteta, potom demokratski, participatorno i tako dalje. Ne očekujem na kraju ni od roditelja da se uvuku svaki učbenik, svaki školski problem, to je kad poželjete djete u školoću da znate da ste ga punog srca dali nekom koji iz toga puno srca prima sebi i razvija maksimum, puni razvoj djetetovih sposobnosti, nadarenosti duševnih i tjelesnih sposobnosti. I ovo nije podrška ni resornoj ministrici, ni a, sindikatu, ni roditeljima, ni bilo kojoj zaračenoj strani. Ako imam neki papir da dignem, to bi bilo jedino ovaj, podrška, a, podrška djetetu i moram da kažem onim nastavnicima koji niko ne čuje i ne vidi a rade sjajan posao. Da, zbog kojih i ove oaze kvalitetnog obrazovanja postoje u bosansko-hercegovačkom obrazovanju. Nemojte se ljudi na nas, to vam je iskreno nas, ovo, mi ovo promišljamo. I mi zaista mislimo da se može izgraditi kvalitetna može. škola na kompletnom prostoru Bosne i Hercegovine. Mi zaista mislimo da škole mogu biti mjesta u kojoj radosno idu i djeca, i nastavnici, i roditelji. I to zaista ono napreduju, uživaju u svom rastu svakodnevno i sva ona znanja, većinu znanja koja su stekli, zapravo će kasnije zahvaljivati obrazovnoj ustanovi kroz koju su prošli. I da nakon 30 godina pitate djete, sjeća li se nekog iz te škole, povroji sve jednog nastavnika koji je ostavio trag Ne samo da ih se godine. sjeća, nego još uvijek održava kontakt sa svima njima. I mere, hvala ti do neba što ste snimio ove, ove naše izljeve analitičkog bijesa. Uh... Obrazovni analitičari, <laughs> nisu politički. Da, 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 ne politički, ne, da, sve je političko. Hvala puno, hvala portalu Kliks koji daje prostor. Mm -hmm. Ja vas pozivam a, da se uključite u komentarsanje ove epizode, da, da zajedno gradimo jedan drugačiji narativ, molim vas uključite se. Hvala ljudima s Patreona koji plaćaju, o, mm -hmm svaki mjesec sa svojih računa da besede se nastave. A, molim vas, podržite ih dalje. Ono što još moram da kažem, a, 18. Četvrtog sam bio u Banjoj Luci, na osmom kongresu psihologa u Bosni i Hercegovini, oni koji smo napadali malo prije, uh -huh. ali na tom kongresu se desila promocija, jedna prelijepa, predivna, intimna promocija leđa. knjige, razvoj karijere, teorijske perspektive, autorica Dženane Husremović, Ivone Čarapenezovko i Elvisa Vardo, mi smo izdali. A, ona je već dostupna u zbornici Možete je možete poručiti Molim vas Sjadno je bilo na promociji uh -huh. a, Super su reakcije Ali mi isto bi bilo važno da pokažemo Da Step podržava a, Sve ono unutar izdavaštva Što može pomoći Prije svega djeci A i nastavnicima koji rade sa a, djecom razvoj karijere, I, iz... I još nekoliko Otos, stvari, zahvaljujemo Otos. se naravno našim prijateljima iz Logosofta, koji također podržavaju... Rock and roll. An, Tako je, ono, zanimljive stvari unutar obrazovanja. Također vas molimo da ako nas gledate, a do sada niste kliknuli subscribe na YouTube-u, da to uradite, Ovo, to nam je isto, to nam isto važno i bitno. Također nam je važno da posjetite naš online shop, tamo nudimo čitav niz zanimljivih bitnih stvari, osim ovih izdanja o kojima Nedim govorio, nudimo i šolje, cekere, torbe, ruksake, i neke druge ovaj zanimljive stvari Jer vam i ono još što i gledno jasno danas sistem ne podržava tako I, da smo, isto što ovaj... je važno dakle uh, u ovoj zbornici gdje se nalazi ovaj studio zapravo kreće uh, novi ciklus škole mišljenja, uh, traju se. još uvijek prijave, tako da vas jel, na našoj Facebook stranici možete naći direktno nastavnice i nastavnice, link za našu obuku i vidjeti sve druge uvjete koji ovaj koji tamo stoje, da bismo se zajedno družili, učili, napredovali, saznavali i evo, to je to Radovac. Ljudi, kralja tvrtka 3, naletite, dođite, svaki dan smo tu. Mi za razliku od nekih drugih radimo puno radno vrijeme. 40 sat, 40 satnu. Tako let. je. Sedmica. Ljudi, nastavnici, važni, djeta su najvažnija. Ćao. Ćao, čao. čao.